očevid na mjestu događaja obavila je zamjenica općinskog državnog odvjetnika u Osijeku u suradnji s policijskim službenicima postaje prometne policije Osijeka. Hvala. To je kada je vozač osobnog automobila zbog neprilagođene brzine kretanja prilikom izlaska iz zavoja sletio s kolnika, nakon čega je udario u stup i u drvo, da bi na posljedku vozilo bilo odbačeno u stup javne rasvjete gdje se i zaustavilo. Očevidom na mjestu događaja Možemo. Danas, 51 minutu iza ponoći, u ulici Cara Hadrijana 3 u Osijeku, došlo je do teške prometne nesreće u kojoj je smrtno stradao vozač osobnog automobila, dok su 4 osobe teško ozlijeđene i nalaze se u kliničkom bolničkom centru Osijek gdje im se pruža liječnička pomoć.